Pregovarači s vladine strane stola mogu odahnuti. 8 sindikata državnih službi pristaje na ono što se od njih traži, kresanje materijalnih prava. Blizu smo negdje dogovora, mislim da nam treba još kratko vrijeme da sve stvari utanačimo. Kompromis je pronađen, plaće i koeficijenti neće se dirati, a prava koja se sada oduzmu vratit će se kada dođu bolja vremena. Jubilarne nagrade bit će isplaćene za one s 10, 20, 30 i 40 godina staža, no osnovica će biti upola manja i iznosit će 900 kuna. Kod sindikalista zadovoljstva nema, no priznaju svjesni su teških gospodarskih okolnosti u zemlji. I nadamo se da će biti u 10. mjesecu iduće godine bolja situacija, da nećemo morati više razgovarati o ovako mučnim temama. Prije konačnog potpisa na novom kolektivnom ugovoru, vladu i sindikate čeka još jedan krug razgovora u srijedu. Tada će se otkriti na koji će se način ostvariti uštede u prijevozu koje vlada od njih traži, a na koje su sindikati također pristali.